Cilj današnjeg sastanka je dodjeljivanje 190 specijalizacija predstavnicima 24 zdravstvene ustanove sa ukupno 25 ugovora u ukupnoj vrijednosti od 29,5 milijuna eura. Kao što znate, ova vlada i zdravstvena administracija potpuno je svjesna svih izazova koji su pred nama, pred zdravstvenim sustavom, za koje naši građani i budući pacijenti očekuju da ih riješimo. Stoga smo i pokrenuli sveobuhvatnu reformu hrvatskog zdravstvenog sustava, a rješavanje kadrovskih pitanja jedno je od krucijalnih. Ja mislim da se svi skupa možemo složiti da je to dosad neviđeno ulaganje u kadrove u Republici Hrvatske. I ono što želimo kao administracija ostaviti u nasljeđe je svjesnost o potrebi vođenja računa i brige o kadrovskoj politici. Naime, iako u prošlosti ne treba previše govoriti, treba reći da smo svi skupa u ovom trenutku u situaciji kako jesmo upravo zbog toga što se kadrovska politika prošlih desetljeća nije adekvatno vodila. Kada to spominjem, ne volim nikoga prozivati, međutim 90. godina možda iz dijelom opravdanih razloga specijalizacije se nisu u jedno čitavo desetljeće raspisivali. Jedan je od odgovora koji ova administracija odgovara na one izazove suvremenog društva, a to je jačanje primarne zdravstvene zaštite, svakako i okretanje ka preventivi. U svakom slučaju, da vam previše vremena na početku ne oduzmem, zahvalit ću svima vama, predstavnicima medija, ravnateljima zdravstvenih ustanova i uzvanicima na današnjem dolasku. Stoga ću ih pozdraviti redom, posebnog savjetnika, predsjednika vlade za ekonomska pitanja, gospodina Zvonimira Savića. Da budemo u situaciji dodjeljivati sredstva za centralno financiranje specijalizacije, to je sredstava Europske unije. Ministar je malo prije ispravno jako dobro rekao, ovo je neviđeno ulaganje u zdravstvo i to baš putem nacionalnog plana oporavka i otpornosti. Kao što vjerojatno znate, nacionalni plan oporavka i otpornosti koristi sredstva takozvanog mehanizma za otpornost i oporavak i otpornost Europske unije. Međutim, dobivanje ovih iznimno velikih sredstava, dakle 340 milijuna eura bespovratno za zdravstvo, je rezultat pregovora s Europskom komisijom, odnosno pregovora ministarstva, odnosno tima u ministarstvu, koji je kao ishod i rezultat pregovora s komisijom uspio doći do situacije da financiramo sve ukupno 24 investicije iz zdravstva putem 340 milijuna eura bespovratnih sredstava, što je izuzetno veliko. Za usporedbu, to je više nego što smo do sad imali sredstava iz takozvanih klasičnih fondova Europske unije iz financijske perspektive 2014-2020. i više nego što ćemo imati iz nove perspektive 2021-2027. Saviću iz tima premijera na ovako uspješnom vođenju NPO-a. To je sasvim sigurno veliki uspjeh da smo među prvih par zemalja u povlačenju ovih sredstava iz NPO-a, za čega sigurno stoji veliki rad. Isto tako čestitam ministru zdravstva i njegovom timu na tome što je ministarstvo zdravstva jedno od najuspješnijih ministarstva u realizaciji NPO-a. Dodjela ovih specijalizacija je strahovito važna za buduću dostupnost zdravstvene zaštite. Kao što znate, u posljednjih par godina se o tome priča da imamo nepopunjene timova primarne zdravstvene zaštite i obiteljske medicine i pedijatrije i ginekologije. To će
sasvim sigurno pomoći kroz nekoliko godina u reguliranju te situacije i dolazku novih specijalista i popunjavanju mreže primarne zdravstvene zaštite u Hrvatskoj. Posebno je važno što se tu upravo radi o primarnoj zdravstvenoj zaštiti. Primarna zdravstvena zaštita je stup svakog zdravstvenog sustava i trebala bi rješavati veliki dio problematike zdravstvene naših pacijenata i na taj način pomoći bolničkom sustavu da može rješavati samo teže i najkompliciranije sustave. Međutim, u ministarstvu napravili još veći iskorak, tako da treba reći da osim tih 467 specijalizacija iz Nacionalnog plana oporavka i otpornosti, imamo još 212 specijalizacija iz Europskog socijalnog fonda i 243 specijalizacije iz Europskog socijalnog fonda plus. Sve su to sredstva koja smo na neki način planirali uložiti u jačanje primarne zdravstvene zaštite, kao što je to danas i bilo i tu rečeno, koja mora biti stup zdravstvene zaštite. Zadatak nam je ovim ulaganjem doista unaprijediti primarnu zdravstvenu zaštitu, učiniti djelatnike motiviranim i zadovoljnim, isto tako organizacijski ojačati primarnu zdravstvenu zaštitu, ali isto tako razviti i snažnije partnerstvo liječnika i pacijenata, pogotovo kada je riječ o preventivnim aktivnostima, kako to stalno govori kolega Capak. Stoga u tom kontekstu idemo dalje. Ja ću vam reći da osim ovog elementa, to je veliko financiranje kadrovskih rješenja, imamo i druge elemente koji su koraci na tom putu osnaživanja primarne zdravstvene zaštite, a to između ostalog svakako donošenje nove mreže javno zdravstvene zaštite koja će biti sveobuhvatna, odnosit će se i na javno zdravstvo, na bolnički segment i na mrežu hitne medicinske djelatnosti, međutim isto tako i na mrežu primarne zdravstvene djelatnosti. Dakle, moramo podvući crtu, moramo odgovoriti novim izazovima, ako ništa drugo, novom broju stanovnika u Republici Hrvatskoj i napraviti novu kvalitetnu mrežu javne zdravstvene zaštite koja će biti na korist svima nama.